oko 180 učenika iz svih dijelova općine Kiseljak, predstavnici svih 9 osnovnih škola, sudjelovali su na dječjoj olimpijadi održanoj u Kiseljačkom parku. Olimpijadu je paljenjem olimpijske baklje otvorio nogometaš zrinskog Kiseljačanin Marin Galić, a djeca su uz riječi "sport je život" pustili stotine raznobojnih balona u zrak. Organizator olimpijade, udrugarka i općina Kiseljak. Nakon prošlogodišnje koja je prošla izvanredno, evo mi smo odlučili ove godine isto tako da organiziramo olimpijadu. Prezadovoljni smo i odazivom i svim onim programom koji smo ove godine planirali. Prošla godina je bila dobra, ali ja se nadam da će ova godina biti puno bolja. Ove godine smo organizirali Party Time tim koji je došao i koji je organizirao 20-tak naših volontera kao i svojih animatora da zabavljaju djecu tijekom cijelog dana. Tako da će biti jako puno programa u odnosu na prošlu godinu. Ovu godinu planiramo stvarno puno više aktivnosti. Tako je. Pa mi smo ove godine, mislim, ovim putem se želimo zahvaliti našoj općini, našem načelniku Mladenu Mišeriću Ramljaku, koji je također učestvovao u organizaciji ove olimpijade. Međutim, on je bio spriječen ove godine da upali našu baklju i onda nam je logično slijed bio da nađemo nekog od sportaša koji će biti primjer svoj djeci da u budućnosti, da je sport stvarno jeste život, i to je moto naše olimpijade, sport je život. Drago mi je zaista što sam pozvan da dođem da otvorim dječju olimpijadu. Zaista fino je da se nešto ovako organizira u našem gradu, pogotovo kakva je situacija, tako da zaista sam počašćen i nadam se da će sve proći fino. Sve su škole imale svoje predstavnike u disciplinama sprint, nogomet za dječake i djevojčice, skok u dalj, bacanje lopte i potezanje konopca, dok je za njihove kolege, ali svu drugu djecu, posjetitelje priređen raznovrsan program i zabava, od raznih maskota, igara, mini golfa, pravljenja balona, kreativnih radionica. Vježbali smo, trčali smo, ja idem u disciplinu, bacam lopticu, trčali smo, igrali se, vježbali svaki dan. Kako vas je došlo danas? Došla nam se 22. I kakav je ovo dan? Pa dobar dan, jer ovo mi je prva olimpijada i sviđa mi se ovdje. Natječem se u sprintu. Odlično. Kako ste se pripremali vi za danas? A pripremali smo se tako što smo kod kuće vježbali trčati. Nismo ništa u školu zato što nismo imali vremena za vježbati. Pa smo kod kuće sve vježbali. A imaš ti malo tremu? Ne, nemam. Sve će biti super, jel da? Biće. Ja se takmičim u nogometu i vrlo sam zadovoljna ovim što smo došli. Prvi put mi je ovo baš je lijepo. Natječam se u nogometu. Očekujemo sam prvo mjesto i da ćemo sve pobijediti do finala. Tako je bilo prošle godine? Jesam, isto sam bio u nogometu i osvojili smo treće mjesto u nogometu. Ove godine bolji rezultat čekate? Da. Za nas je ovo jako dobar dan. Mi se natječemo u bacanju lopte, sprintu, nogometu i skoku dalj. Kako očekujete rezultate? Pa očekujemo da ćemo pobijediti. Ovo je dobar dan, ja sam zadovoljna, sretna. Nismo se baš puno pripremali, ali mislim da ćemo biti najbolji. U čem se ti natječeš? U skoku dalj. Još spremna? Jesam. Za dobru glazbu, osim profesorice Valentine Vidović, zaduženi su bili mladi glazbenici učiteljice Marijane Budimir. Inače, polaznici Kiss Star festivala, koji svoje peto izdanje imaju upravo ovaj tjedan. Male olimpijce tijekom dana je zagrijavao fitness trener Nenad Barić, a pobjednicima u svim kategorijama dodijeljene su i medalje. Prema riječima organizatora, bilo je teško odrediti koja je škola najuspješnija, jer su svi natjecatelji dali sve od sebe, te cijelo natjecanje proteklo upravo u sportskom duhu. Ove godine dječju olimpijadu podržali su Federalno ministarstvo kulture i sporta, Federalno ministarstvo zdravstva, OSS, predsjedatelj Sabora Županije Središnja Bosna, tvrtke Džusi, Sarajevski Kiseljak, Stanić Beverčis, Mis, Pekara Matić, TDM. Pod motom "Djeca olimpijci, roditelji darivatelji" u tijeku dana je u suradnji sa Crvenim križom održana i akcija darivanja krvi. Organizatori, osim sponzorima i pokroviteljima, zahvaljuju svim volonterima, nastavnicima i učiteljicama koji su sudjelovali, te najavljuju kako će se projekt definitivno nastaviti i sljedećih godina.